20 pravila vječne mudrosti samuraja. Kako pomoći sebi i ojačati svoj karakter. Musashi Miyamoto, poznat i kao Benosuke Miyamoto, bio je jedan od najvećih japanskih mačevala sa 17. stoljeća. Neposredno prije smrti, samuraj je napisao knjigu Put samostalnog hodanja, u kojoj je opisao svoju životnu filozofiju. Odabrano je 20 najvažnijih točaka iz knjige i prilagođeno suvremenom životu. Pod broj 1. Naučite prihvatiti život onakav kakav jest. Ako previše brinete o dalekoj budućnosti, to će samo posijati nemir i tjeskobu u vašoj duši. Bićete pod stalnim stresom. Da biste zadržali duševni mir, trebali biste naučiti prihvatiti život onakviv kakav jest. Svaki dan je takav kakav je. Tako se lako i bezbolno možete oduprijeti svim životnim nedaćama. Pod broj 2. Ne jurite za zadovoljstvom, opsjednutošću gladnog vuka. Ugodne stvari su dobre kada se nenametljivo i prirodno pojavljuju u našim životima. Ako ste uvijek u potrazi, tada gubite sposobnost uživanja u sretnim trenucima života. U naše vrijeme većina zadovoljstava je mala, kratkotrajna i sve nedostižnija. Samo ovo bi vas trebalo uvjeriti da je jurnjava za njima besmislena. Najbolje i najugodnije stvari dolaze u naše živote neočekivano, a to mogu biti, na prvi pogled, sasvim beznačajne stvari. Pod broj 3. Ne budi impulsivan. Doista, slijediti svoje instinkte i intuiciju ponekad je prilično dobro, ali ipak je puno bolje mirno procijeniti situaciju, izračunati sve moguće posljedice i tek onda donijeti odluku. Pod broj 4. Prestanite biti opsjednuti sobom. Živimo u vremenu kada ljudi odvajaju sate svog dragocjenog vremena kako bi napravili dobar selfie koji će prikupiti tone lajkova. Svi smo u potrazi za nekim idealom koji smo uočili na internetu. Zašto ti ovo treba? Razmisli o tome. Prestanite gubiti vrijeme na ove besmislene aktivnosti i odmah oslobodite vrijeme za sadašnjost koja će ispuniti vaš život i učiniti vas sretnim. Pod broj 5. Ne dozvolite da ljubomora upravlja vašim životom. Ljubomora u bilo kojem obliku uzrokuje obsesiju, a opsjednutost vas pak tjera da razmišljate pristrano i donosite pogrešne odluke. Pod broj 6. Oslobodite se jakih želja. Svaka privrženost može dovesti na kraju do opsjednutosti, što dovodi do uništenja, i to vrlo brzo. Pod broj 7. Oslobodite se kajanja. Žaljenja nas sprječavaju da uočimo i iskoristimo nove prilike koje nam život pruža. Pod broj 8. Nemojte se zanositi osjećajem prolaznosti i kraja. Ova stavka je slična prethodnoj. U životu se moramo rastati od svojih voljenih, to se događa više puta. Zapamtite, sve u našem životu je samo na bolje. I još nešto. Bez obzira kakva je bol, vrijeme je liječi i vrlo je učinkovito. Pod broj 9. Ne uspoređuj se ni s kim. Umjesto toga, razmislite o tome što ste uspjeli postići, iako je bilo jako teško. Ili smatrate da ste osvojili vrh, ili nastavite raditi na sebi. Pod broj 10.
Ne dozvolite da strast i instinkt vladaju vama. Ne dozvolite da strast i instinkt vladaju vama. Čovjek je biće koje voli seksualna zadovoljstva, ali majstor samuraj savjetuje da se traže prava, a ne trenutna zadovoljstva. Pod broj 11. Uvijek budi otvoren. Budite uvijek otvoreni za nove stvari, a onda će vaše putovanje kroz život postati puno zanimljivije i sretnije. Pod broj 12. Ne budi rob svojoj okolini. Život i njegova zadovoljstva vrlo su prolazna. Nije pametno biti jako vezan za nešto. Pod broj 13. Nemojte biti nezasitni. Musaši se kao i njegov učitelj Buda držao umjerenosti. Hrana je samo izvor energije za održavanje života, ne više. Pod broj 14. Budite asketski u svojim željama i potrebama. Ništa na ovom svijetu, pa ni vaše tijelo, ne traje vječno. Nakon života nećeš moći ponijeti ni kutiju šibica sa sobom. Pod broj 15. Nemojte se zanositi nečim samo zato što svi drugi to rade. Vjerujte samo u ono što vam je istinska vrijednost, a ovo bi trebalo zadovoljiti vaše intelektualne i duhovne potrebe. Pod broj 16. Budite Bogu zahvalni, ali nemojte ovisiti o njemu. Bog pomaže onima koji sami sebi pomažu. Sjećate se ove izreke. Bogovi su tu da pokažu put i motiviraju, ali u životu morate sami veslati. Pod broj 17. Ne boj se smrti. Postoji još jedan poznati samurajski vodič kroz život pod nazivom Hagakure. Kaže da u bitku treba ući sa željom da umreš i tek tada ćeš pobijediti. Jednostavnim riječima, prihvatiti smrt kao neminovnost i istinu koju nitko na ovom svijetu nije uspio izbjeći, niti će je moći izbjeći. Pod broj 18. Nemojte povlačiti mač, osim ako za to nema vitalne potrebe. Ubijanje slabih i nemoćnih, kao i napadanje, veliki je grijeh. Pod broj 19. Bogatstvo nije cilj života. Kada bi se svi na svijetu bavili samo time kako postati još bogatiji, naše bi društvo jednostavno prestalo postojati. Nijedan dragulj ili novac na svijetu nije vrijedan vaše obsesije. Ako vjerujete da je sve u novcu, to je jednostavno glupo. Pod broj 20. Zaštitite svoju čast. Kada je nečija čast dovedena u pitanje, njena obrana izvlači najljepše osobine u čovjeku.